Poštovani visoki uzvanici, dekani, profesori, poglavari Bogoslovnog sjemeništa, dragi diplomanti, studentice i studenti i svi gosti. Započinjemo svečani akademski čin obilježavanja dana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu. Molimo vas da ustanete. Najavljujem uvažene gospođe i gospodu dekane i pročelnike znanstveno-nastavnih i umjetničko-nastavnih sastavnica Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, članove Senata i njihove izaslanike. Nakon njih, uvaženog gospodina, prorektora Osječkog sveučilišta, izvanrednog profesora doktora Marija Vinkovića, prorektora za nastavu i studente. I na kraju, osobita mi je čast najaviti uvaženog profesora doktora Tomislava Mrčelu, prorektora za financije i poslovne odnose, izaslanika rektora sveučilišta, profesora doktora Željka Turkalja, zatim izvanrednog profesora doktora Ivicu Raguža, dekana KBF-a u Đakovu, docenticu doktora Suzanu Vuletić, prodekanicu za nastavu i studente KBF-a u Đakovu, docenta doktora Šimu Šokčevića, prodekana za znanost i međufakultetsku suradnju KBF-a u Đakovu, te docenta doktora Grgu Grbešića, prodekana za financije i organizaciju poslovanja KBF-a u Đakovu. Mješoviti zbor KBF-a u Đakovu će nam otpjevati državnu himnu, a nakon toga ostanemo stajati jer ćemo se u šutnji sa zahvalnošću prisjetiti poginulih branitelja, žrtve Vukovara i svih žrtava Domovinskog rata. Za njihov dar života, za sve nas, neka ih dobri Bog nagradi, a od nas im trajna hvala. Počivali u miru Božjem. Nakon nacionalne himne, u nastavku programa obilježavanja dana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, uslijedit će glazbena točka Laudate Dominum Claudia Monteverdija u izvedbi sastava Kadenca. Thank you.
sada će uslijediti točka koja nije najavljena u programu, pa možemo reći da je svojevrsno malo iznenađenje za sve vas. Naime, ovih dana, ili kako se to obično kaže ispod čekića, izišao je promocijski video uradak o Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu. Zahvaljujemo svima koji su pomogli u realizaciji ovoga projekta. Vizualno ima tu snagu da progovara na tisuće načina, zato nećemo puno govoriti, već vas samo zamoliti da se udobno smjestite i premijerno pogledate ovaj kratkometražni film o našem fakultetu. Došli na Katolički bogoslovni fakultet u Đakovu. Ja sam Dinko i studiram teologiju. Ja sam Mirna i studiram teologiju. Teološki fakultet je mikrosveučilište, sveučilište u malom. Ovaj fakultet se u tom smislu ne bavi samo teologijom, već ostalim znanostima, primjerice filozofijom, psihologijom, sociologijom. Ja bih rekao da ovom fakultetu ništa božije, božansko nije strano, ali isto tako ništa ni ljudsko nije strano. Teologija je jedna specifična znanost, posebna znanost. Ona nije znanost koja je monolog, ona ne proizlazi iz monologa, nije monologija, već dijalogija. Ta činjenica teologije kao dijaloga podrazumijeva troje. Ponajprije teologija je konverzacija, susret, mogli bismo reći jedan osobni razgovor s Bogočovjekom Isusom Hristom, ali isto tako, ja bih rekao, i susret s Bogoljudskim. Drugo, teologija je inkvizicijo, latinski to znači istraživanje, ozbiljno, sustavno, znanstveno istraživanje Bogočovjeka, Boga Isusa Hrista, Boga i ljudskoga u Isusu Hristu, ali onda ja bih rekao i Bogoljudskoga kao takvoga. I treća teologija je kverere, dakle jedno osobno traganje za Božim licem, za što snažnim osobnim susretom s Bogom i čovjekom, a to je Isus Hrist. Rekao bih da to troje je upravo bit teologije kao takve. Dakle, konverzacija, jedan lijepi razgovor, inkvizicija, jedno lijepo istraživanje, ozbiljno istraživanje i jedan kverere, jedno osobno traganje za Bogom. Završetkom studija stječem titulu magistra teologije. Teološka naobrazba nudi mi različite mogućnosti zaposlenja. Naš studij akreditirala je Agencija za znanost i visoko obrazovanje. Nositelj kvalifikacije magistra teologije osposobljen je za prezbiterat, đakonat i druge pastoralne službe. Izvođenje nastave vjeronauka u osnovnim i srednjim školama, službu katehete i župnog pastoralnog asistenta, djelatnost u okrugu bračnih i obiteljskih savjetovališta, ustanova za socijalnu skrb i kazneno-popravnim institucijama, kao i sudjelovanje u bolničkim etičkim povjerenstvima. Osim znanstveno-istraživačkog rada, fakultet studentima nudi mogućnost i međunarodne suradnje i mobilnosti. Studijski boravak i stručne prakse moguće je realizirati u visokoobrazovnim institucijama i organizacijama u Erasmus Plus programskim zemljama, 27 država članica Europske unije. Katoličko
Katolički bogoslovni fakultet u Đakovu može se pohvaliti kvalitetnim znanstveno-istraživačkim radom svojih nastavnika, izdavačkom djelatnošću, projektnim aktivnostima, kao i organizacijom mnogobrojnih znanstvenih događanja od kojih bih posebno izdvojio znanstvene simpozije, kolokvije te gostujuća predavanja eminentnih znanstvenika iz Hrvatske i Europe. Time se fakultet na ovim našim prostorima profilirao kao akademska institucija koja rezultate svojega rada i djelovanja prezentira na međunarodnoj razini kroz mobilnost i suradnju s akademskim institucijama. Cilj zapravo svih tih napora je da našim studenticama i studentima omogućimo da nekako uvijek budu u doticaju sa aktualnim filozofsko-teološkim spoznajama. Zahvaljujući Erasmus Plus programu, provela sam jedan semestar studirajući u Pragu. Sudjelovanje u razmjeni studenata omogućilo mi širenje obzora, omogućilo mi je stvaranje novih prijateljstava, upoznavanje ljudi iz različitih dijelova svijeta te učenje češkog jezika. Neizmjerno sam zahvalna KBF-u što nam daje mogućnost da stvaramo takva iskustva. Ured za praćenje i osiguravanje kvalitete fakulteta redovito provodi interne ankete, a studenti su posebno zadovoljni visokom razinom međusobne komunikacije te osobnim pristupom prema njima. Naš KBF vidim kao poželjni zamak u koji se povlačimo kako bismo bolje razumjeli vjeru i Božje djelovanje u svijetu. Zato bih volio da mnogi požele biti dijelom ove akademske zajednice koju osjećam kao mladu crkvu koja tek ima što dati. Zadovoljni smo i s brigom za popularizaciju znanosti. Imamo široku ponudu izvan nastavnih aktivnosti. Moguće je ostvariti stipendije za poslijediplomske studije u zemlji i inozemstvu. Odlazimo na studijska putovanja u inozemstvo. Stručno osoblje ljubazno je i pristupačno. Prostor je uređen i prilagođen osobama s invaliditetom. Na raspolaganju nam je moderna informatička oprema i bežični internet. Knjižnica s oko 140 tisuća svezaka knjiga i moderno uređen studentski dom. Osim prodekana, ja sam i duhovnik za studente laike. Ima ih ovdje otprilike oko 70. Brinem se za njihov duhovni rast i razvoj. Tajna ovoga fakulteta, tajstvo teologije kao takve je vrlo jednostavno, a to je ljubav. Kao strastvena predanost i Bogu, božanskom i ljudskom kao takvom. U tom smislu bih rekao vrlo jednostavno, samo je ljubav vjerodostojna. KBF u Đakovu pruža mirno ozračje propitkivanja mišljenja i traganja za Bogom i čovjekom. Nakon glazbe i filma, red je došao na pozdravne riječi. Prvi će nam se obratiti prorektor za financije i poslovne odnose sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku, profesor doktor znanosti Tomislav Mrčela. Poštovani prorektore, izvolite. Poštovani monsignore, nadbiskupe, i veliki kancelaru. Poštovani dekane, prodekani, prodekanice, poštovane dame i gospodo, visoki uzvanici, gosti, cijenjeni, poštovani članovi Osječke akademske zajednice. Meni je osobito zadovoljstvo i čast pripala pozdraviti vas u ime uprave sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku, u ime Senata sveučilišta
Osječke akademske zajednice, a osobito u ime profesora doktora Željka Turkalja, rektora sveučilišta, koji u ovom trenutku na rektorskom zboru u Zagrebu. Zahvaljujem vam se na pozivu i prilici da se obratim na ovoj svečanosti Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, slijednici 200 godina visokog obrazovanja u ovom dijelu Hrvatske uvjerljivo najviše. Društvo novog doba prihvatilo je bogatstvo i mogućnost koju je znanost otvorila. Ipak nije prihvatilo što više, ni uočilo najvažnije poruke te znanosti. Da je određeno novo izvorište znanstvene spoznaje, a sve u svrhu napretka općeg čovječanstva. Kad čovjek kao pojedinac primi znanost u njenom punom značenju, mora se konačno probuditi i početi razmišljati kako bi svojim nasljednicima ostavio okruženje iz kojeg mogu crpiti prvenstveno duhovnu misao i materijalno blagostanje. Svjedoci smo egzistencionalističkog promišljanja čovječe, uzmi sve i sada. Samo mali i hrabri pokušavaju zaustaviti ovu suludu avanturu slobode i ništavila koja je nastala u ovoj krizi. Suvremena znanost nije moguća bez duboke pomirbe čovjeka, u prvom redu samim sa sobom, a pomirba je samo mali korak ka putu k njegovoj duhovnosti. Danas smo svjedoci duboke promjene u načinu liječenja bolesnog čovjeka. Razvijaju se takozvani pametni lijekovi dizajnirani za svako ljudsko biće, koristeći strukturu njegovog vlastitog genoma. Ali liječiti dušu, poštovana gospodo, to je mnogo teže. Stoga otvorimo vrata duhovnosti i istini da uspijemo pobijediti vlastiti egoizam i početi razmišljati kao svjedoci dobra. Svako dobro u vašim životima i životima vaših najbližih želim u svoje osobno ime i u ime uprave sveučilišta. I da završim s velikim hrvatskim misliocem, svaki pojedinac postupaj tako da opća načela morala ujedno vrijede kao maksima tvoje volje. Hvala vam na pozornosti. Zahvaljujemo gospodinu prorektoru te pozivamo i domaćina ove svečanosti dekana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, izvanrednog profesora doktora Ivicu Raguža, da nam također uputi svoju pozdravnu riječ. Poštovani kolega, izvolite. Poštovane dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam i izražavam toplu dobrodošlicu na Katolički bogoslovni fakultet ovdje u Đakovu. Na poseban način pozdravljam našega metropolita i đakovačko-osječkog nadbiskupa Đuru Hranića, velikog kancelara našega fakulteta. Isto tako čast mi je pozdraviti profesora doktora Tomislava Mrčelu, prorektora za financije i poslovne odnose sveučilišta Josipa Jura Strossmayera u Osijeku, koji nam se i ovdje obratio u ime rektora profesora doktora Željka Turkalja. Hvala lijepa na vrlo poticajnim, ja bih rekao zaista duhovnim mislima. Isto tako pozdravljam ovdje i prisutnoga profesora doktora Marija Vinkovića, prorektora za nastavu i studente koji se na poseban način veseli našim novim diplomantima ovdje prisutnima. Također mi je velika radost pozdraviti i profesoricu Ines Sabotić, prorektoricu Hrvatsko-katoličkog sveučilišta u Zagrebu, došli ovdje k nama u Đakovo. Također pozdravljam i senate, članove senata Osječkog sveučilišta, profesoricu doktoricu Loretanu Farkaš, dekanicu Filozofskog fakulteta, profesora doktora Drago Žagara, dekana fakulteta elektronike, računarstva i informacijskih tehnologija. Pozdravljam i profesora doktora Ivana Samarđića, dekana Strojarskog fakulteta,
Vladu Guberca, dekana Poljoprivrednog fakulteta, profesora doktora Borisa Bakotu, dekana Pravnog fakulteta. Također pozdravljam i docenta doktora Tunicu Petraševića, prodekana za znanost i poslijediplomske studije Pravnog fakulteta, profesora doktora Matu Bilića, prodekana za razvojni stručni rad Prehrambeno-tehnološkog fakulteta, izvanrednu profesoricu doktoricu Irelu Bogut, prodekanicu za znanost Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti. Također i docenticu doktoricu Mirelu Samardžić, zamjenicu pročelnika odjela za kemiju, koja je zadužena za nastavu i studente. Izvanrednu profesoricu Antonetu Radoča Jerković, prodekanicu za nastavu Umjetničke akademije. Isto tako pozdravljam prodekana za financije i organizaciju poslovanja Ekonomskog fakulteta, profesora doktora Branimira Markovića. Također mi je posebna radost ovdje vidjeti i dekane teoloških učilišta koje od srca pozdravljam. Izvanrednog profesora doktora Anđelka Domazeta, dekana Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu. Izvanrednog profesora doktora Darka Tomaševića, dekana Katoličkog bogoslovnog fakulteta iz Sarajeva. Profesora doktora Roberta Petkovšeka, dekana Teološkog fakulteta u Ljubljani, u pratnji sa doktorom Andrejom Šegulom i Ravkom Valenčićem. Također pozdravljam i profesora doktora Ivana Antunovića i patra Miroslava Čadeka s Filozofskog fakulteta Družbe Isusove sveučilišta u Zagrebu. Također ovdje pozdravljam i dogradonačelnika grada Đakova, gospodina Mirka Ćurića, kao i sestru Amaliju, provincijalnu poglavaricu Milosrdnih sestara Svetoga križa. Na početku dopustite mi da vas vrlo kratko izvijestim o stanju našega fakulteta te samo nekim događanjima u protekloj akademskoj godini. Nastavno osoblje trenutno sačinjava 26 profesora, od toga u znanstveno-nastavnim zvanjima je 14, suradničkim zvanjima 11 i nastavna zvanja 1 profesor. Trenutno imamo 173, troje studenata i studentica. Također, što nam je u posljednje vrijeme vrlo važno, a to je Erasmus Plus program, to jest razmjena studenata, te smo ostvarili 6 tih projekata, ako tako smijem reći. Dakle, u Pragu je 4 studenata, 3 studentice 4. godine, dakle protekle godine i ove godine također imamo studente u Pragu, kao i ove godine u Augsburgu, Gracu te u Münsteru. Od događanja u protekloj, pa i onda i evo sada u ovoj akademskoj godini, imali smo 25 znanstvenih događanja, ali drugih 26 izvan nastavnih djelatnosti. Izdvojio bih samo sljedeće. Tako smo u listopadu imali simpoziju prigodom 200. obljetnice Strossmayerova rođenja, ovdje u Đakovu simpoziji. Isto tako u listopadu smo imali i kolokvij znanstveni o ekologiji prigodom objavljivanja enciklike Pape Franje Laudato Si. U studenom smo imali znanstveni kolokviju prigodom 200. obljetnice smrti biskupa Antuna Mandića, te gostujuće predavanje profesora dr. Damira Barbarića, ukidanje i ponavljanje Hegel i Heidegger o biti i svrsi filozofije. U prosincu također dva znanstvena događanja, ponovno simpozij prigodom 200. obljetnice Strossmayerova rođenja, koji je bio održan u Rimu, te znanstveni kolokvij prigodom 500. obljetnice rođenja Svete Terezije Avilske. U siječnju je bio održan ekumenski kolokvij, čime smo evo htjeli i na tragu Pape Franje na neki način staviti poseban naglasak na ovaj ekumenski tjedan, molitveni tjedan, ali htjeli smo to popratiti također i znanstveno. U ožujku smo imali
profesora Vukašinovića iz Beogradskog fakulteta, koji nam je progovorio o razvoju liturgijskog života na pravoslavnom istoku, te znanstveni kolokviju prigodom 420. obljetnice rođenja filozofa Renea Descartesa. U travnju nekoliko događanja. Ponovno jedan znanstveni kolegi prigodom 130. obljetnice rođenja teologa Karla Bartha. Kao što ste primijetili, nastojimo uvijek pratiti određene obljetnice velikih mislilaca, teologa i znanstvenika i time onda odati počast toj misli, ali onda se isto tako i nadahnuti mnogim teolozima, filozofima i znanstvenicima. Ove godine smo bili na studijskom putovanju u Rimu, dakle treća, četvrta i peta godina, i to je također bilo u travnju. U travnju smo ugostili i profesora Miroslava Wolfa s Yale University, dakle iz Sjedinjenih Američkih Država, i on nam je progovorio o blagostanju i religiji danas. Te smo također održali međunarodni i znanstveni simpozij o milosrđu. U svibnju također bih izdvojio nekoliko događanja, a to je ponajprije lekciju Strossmayer. Ove godine nam je održao predavanje profesor sa sveučilišta u Bochumu, Thomas Zuding, i naslov njegova izlaganja, njegove lekcije Strossmayer, milosrđe ili licemjer je opcija govora na gori. Posebno mi je važan ovaj lekcija Strossmayer, jer nastavimo pozvati izvana ugledne profesore i teologe da nam održu određeno predavanje, ali da time onda promoviram ujedno i Strossmayera, jer upravo pod tim predavanjem profesori izvana onda saznaju nešto i o Hrvatskoj, ali naravno onda o Slavoniji, pa time i o Đakovačkom fakultetu. U svibnju nam je gostujući profesor bio Munir Farag, koji nam je progovorio o etici kreposti u prilogu života kroz iskustvo islamske kulture. I imali smo, što je isto bio jako važan, znanstveni simpozij u svibnju, međunarodni znanstveni simpozij prigodom 300. obljetnice svetišta Gospe Tekijske. U lipnju bih izdvojio da smo imali i večer stvaralaštva kao i prošle godine, i ove godine smo ugostili studente sa Franjevačke teologije u Sarajevu. Također, po prvi put smo kao fakultet sudjelovali i na Osječkom ljetu mladih, koje je bilo održano 16. lipnja također ove godine. Također bih u rujnu istaknuo da smo organizirali zajedno sa Maticom Hrvatskom petu filozofsku školu. To je bio jedan intenzivan tjedan na kojemu su sudjelovali u toj školi naši studenti, ali studenti iz cijele Hrvatske, te ugledni profesori, filozofi koji su se kroz cijeli tjedan bavili Hegelom, odnosno Hegelom fenomenologijom duha. Održali smo također u rujnu i teološko-pastoralni seminar pod nazivom Sakrament pomirenja, Misera et Misericordia. Te već sada u listopadu dva simpozija, međunarodni znanstveni simpozij Melankolija između kreativnosti i depresije, jako važan simpozij koji je obuhvaćao razne znanstvenike iz područja psihologije, sociologije, književnosti, filozofije, pa smo nastojali na neki način promišljati veliki problem današnjega društva, to je između ostaloga i depresija. I također, što je nam je jako važno, organizirali smo i znanstveni simpozij 300 godina vinogradarstva i minarstva u našoj Đakovačkoj Osječkoj nadbiskupiji. Evo, samo sam izdvojio nekoliko događanja na našem fakultetu i nadamo se da ćemo u tom duhu nastaviti i ove akademske godine. A sada, poštovane i drage studentice, poštovani i dragi studenti, dopustite mi da se i vama osobno obratim, posebno vama, drage diplomantice i diplomanti. Pred sobom možete vidjeti sliku Isusa 12-godišnjaka u hramu, sliku koja se nalazi u Đakovačkoj katedrali, ali također i na ovogodišnjem rasporedu predavanja. Slika nam doziva u pamet čudo koje se dogodilo o Isusu Kristu, a to je da sam Bog zauzima stav studenta, slušatelja,
da i on i sam želi rasti u mudrosti i znanju. Ovako evanđelist Luka opisuje taj događaj. Nakon tri dana nađoše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Doduše, ovdje možemo se malo našaliti, nisu svi baš oduševljeni ovdje na ovoj slici u slušanju, no naglasak je ipak na one koji su bili zaneseni. Veli nam evanđelist da su se njegovi roditelji Marija i Josip zapanili, bili su izvan sebe kada su to vidjeli. Vjerujem da i mi možemo biti izvan sebe, imajući na umu da Bog sjedi, sluša i pita. Čudesno je da Bog sluša i pita, imajući na umu da bismo mi trebali biti ti koji slušaju i pitaju. Tumačeći taj čudesni događaj Isusa 12-godišnjega u hramu, Toma Akvinski veli: za rast u mudrosti potrebno je sljedeće, da čovjek rado sluša, da marljivo traži, razborito odgovara i pozorno razmatra. Dakle, prvo, student teologije, profesor teologije, vjeroučiteljica, vjeroučitelj pozvan je biti radostan slušatelj. Zašto? Toma tvrdi da je mudrost tako duboka da ju ni jedan čovjek ne može obuhvatiti. Isto tako, nitko nije toliko mudar da ne bi trebao učiti slušanjem. U tom smislu, dragi diplomanti, drage diplomantice, ostanite i dalje studenti, slušatelji Božje riječi, ali svega Božjega, rekao bih, i mudrostnoga u ovome svijetu. Na taj ćete način ostati istinske teologinje i istinski teolozi. No nemojte biti bilo kakvi slušatelji, nego radosni i postojani slušatelji, koji, kako piše opet Toma Akvinski, trebaju staviti svoje srce, doslovno tako opisuje, staviti svoje srce u ono što slušaju. Ako je Bog, dakle, takav slušatelj nas ljudi, ako on stavlja srce svoje slušanje, kako bismo tek mi trebali biti slušatelji, slušatelji Boga, slušatelji crkve, prošlih, sadašnjih i budućih pokoljenja. Drugo, Krist je slušao i sjedio, a to znači, tvrdi Toma, da je slušao prosuđujući. Vrlo važna misao. Kristov slušatelj je teolog, onaj koji misli svojom glavom, koji slobodno misli i prosuđuje. Zato će Toma reći da trebamo biti slušatelji mudrih ili učenih ljudi, ali da pritom nikada ne stavljamo svoje učitelje iznad istine. Jako važno. To jest da uvijek trebamo sve prosuđivati istinom, jer solum debet veritati ad herere. Treba samo prijanjati za istinu, piše Toma. U tom smislu, neka i vaš budući život bude trajno prijanjanje jedino uz istinu i samo istinu. I treće, u mudrosti se najbolje napreduje, piše Toma Akvinski, ako ju se drugima priopćava. Naime, obično se misli da se mudrim postaje i ostaje tako što se mudrost zadržava samo za sebe. A Toma upozorava: u znanju se može napredovati jedino ako priopćavamo drugima ono što znamo. To je tako duboka i važna misao, jer unutarnja strast za znanjem rađa se ne samo iz nečega osobnoga, iz osobne želje za usavršavanjem, što je isto tako važno, nego iz odnosa spram drugoga. Želim spoznavati, rasti u spoznaju u bilo kojoj znanosti, kako bi to onda mogao priopćavati drugima, kako bih mogao drugoga obradovati tom istom spoznajom. Sude bih se reći da su najveći znanstvenici bili najveći upravo zbog te goleme želje za komunikacijom, priopćavanjem, za obogaćenjem cijeloga ljudskoga roda. Ta ih je strast učinila velikim znanstvenicima. Tu i ja vama također želim, dragi diplomanti, drage diplomantice, ali također i nama profesorima, da u vama i u nama bude trajna želja da ono što smo primili, što ste primili, što primate, da to i drugima priopćavate i drugima darujete. Time ćete i sami, time ćemo i mi sami rasti u znanju i mudrosti,
a s vama također i svi oni drugi. Evo, to bi bila moja želja i čestitka, posebno vama, drage diplomantice, dragi diplomanti, ali i svima nama ovdje prisutnima. Hvala lijepa. Studentski zbor Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu otpjevat će nam Jubilate Deo iz Tezea i Kantate Domino Johannesa Krügera. Kliči Gospodinu zemljo sva, Jubilate Deo misera, služite Gospodinu u veselju, Aleluja, Aleluja, dođite pred Gospodina, Jubilate s radosnim klicanjem, Aleluja, Aleluja, znajte da je Gospodin Bog, Jubilate Deo misera, On nas stvori, mi smo njegovim, Aleluja, Aleluja, uđite s hvalama na vrata njegova, Jubilate Deo misera, u dvore njegove s hvalospjevom, Aleluja, Aleluja, dobar je Gospodin, Jubilate Deo misera, do vijeka je ljubav njegova, Aleluja, Aleluja, slavi Jeruzaleme Gospoda, Jubilate Deo misera, hvali Boga svoga Sionem, Thank you.
Prigodno predavanje pod naslovom Ustani, uzmi svoju postelju i hodi održat će nam časna sestra doktorica Silvana Fužinato, profesorica Svetog pisma na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu. U vremenu u kojemu živimo učestalo se govori o krizi. Krizi obitelji, krizi zvanja, krizi društva, ekonomskoj krizi, izbjegličkoj krizi. Danas smo u Evanđelju čuli da se radi još jednoj krizi, krizi vjere. Vjerujem da ćemo se složiti da čovjek se danas unatoč velikom stupnju razvoja iznova nalazi na raskrišju vjere, vjerovati ili ne. Proživljava jednu dramatičnu krizu vlastita identiteta s kojim je vezan i identitet Boga. Stoga u ovom prigodnom predavanju želim zajedno s vama pokušati promišljati o vlastitom identitetu te dati jedan poticaj na promišljanje o osobnoj slici Boga i čovjeka u svjetlu izvještaja iz Ivanova evanđelja o Isusovu susretu s uzetim. Predavanje će se sastojati od 4 kratka dijela, nekoliko riječi samo o kontekstu u kojemu se nalazi, zatim 2 različita puta, put vjere, put nevjere, da bismo zatim na kraju pokušali dokučiti koja je pragmatička funkcija navedena izvještaja. Pogledamo li Ivanovo evanđelje u cjelini, tada ćemo vidjeti da se ovaj izvještaj nalazi na početku jednog dramatičnog procesa koji Židovi, ovdje ne mislimo na Židove u cjelini, nego na židovske autoritete ondašnjega vremena koji započinju protiv Isusa Krista. Nakon prva 4 poglavlja u kojemu se Isus objavio kao Mesija uskom krugu svojih učenika i pojedincima kao što su bili Nikodem, Samarijanka i kraljev službenik, Isus započinje svoje javno djelovanje prije svega u Jeruzalemu i jednom širokom krugu ljudi. Tu će onda biti ponajprije Židovi. Židovi, za razliku od ovih pojedinačnih osoba, Nikodema, Samarijanke i kraljeva službenika, započinju jedan drugačiji put. Vidjet ćemo koji. To je znači literarni kontekst u kojemu je izvještaj smješten. Isusov susret s uzetim započinje za vrijeme blagdana pedesetnice u Jeruzalemu. Što znamo o uzetome? Znamo da je imao 38 godina. Obično se misli da je uzeti ležao u svojoj bolesti 38 godina, ali ne. Glagol imati u grčkom izvorniku govori nam da je uzeti imao 38 godina, bolovao je od teške bolesti, vjerojatno od paralize nogu zbog kojih se nije mogao kretati. Isus započinje susret s uzetim pitanjem želiš li ozdraviti? Možda nam se navedeno pitanje čini nelogičnim jer koji čovjek u teškoj bolesti ne bi želio ozdraviti. Ali riječ je o pitanju koji Isus postavlja zato da bi uspostavio komunikaciju s navedenom osobom, da bi s njom ušao u odnos i da bi ju ozdravio. Na pitanje želiš li ozdraviti, uzeti odgovara, Gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba. Dok ja stignem, drugi već prije mene siđe. Riječ je o ribnjaku kraj Jeruzalema gdje se prema ondašnjem mišljenju moglo ozdraviti. Onaj koji prvi uđe u vodu, ozdravio bi. Meni osobno ovo je jedna od najtužnijih rečenica u Svetom pismu. Uzeti odgovara, nemam nikoga, ali pogledamo li grčki izvorni tekst, onda ćemo vidjeti da je odgovor nemam čovjeka. Zamislite, jedan od najvećih židovskih blagdana, blagdan pedesetnice kada su slavili dar zakona i sklapanja saveza na brdu Sinaju gdje je bilo mnoštvo hodočasnika, uzeti odgovara nemam čovjeka. Nema čovjeka koji bi mu pomogao. Uzeti proživljava jednu dramatičnu situaciju napuštenosti. Prema zakonu nije mogao biti dionikom slavlja, nije mogao ući u hram, nije mogao prinijeti žrtvu.
zbog ondašnjeg, a i današnjeg nerijetkog poimanja, bio je isključen iz društvenog života, odbačen, jer bolest je bila smatrana posljedicom nekog teškog grijeha koje osoba učinila. No Isus mu odgovara, ustani, uzmi svoju postelju i hodi. U apsolutnoj tišini i poslušnosti Isusovoj riječi uzeti uzima svoju postelju i počinje hodati. U tom svom hodanju susreće se sa Židovima koji mu prigovaraju govoreći, tko ti je rekao da uzmeš svoju postelju i da hodiš, ne smiješ to činiti. Uzeti postelju i hoditi u dan subotnji jedno je od 39 poslova koji Židov nije smio činiti subotom, jer je subota bila dan posvećen Gospodinu. Nakon toga uzeti odlazi u hram. Zanimljivo, Isus ga traži. Uzeti odlazi u hram ne samo kako bi zahvalio Bogu za primljeni dar, nego odlazak u hram označava i povratak u puninu društveno-religioznog života iz kojega je bio isključen. Isus ga traži. Zanimljivo. I ovaj puta mu ne postavlja pitanje, nego mu govori, evo, ozdravio si, više ne griješi da te što gore ne snađe. Što je to gore što bi ga moglo snaći od tako teške bolesti? Prema Ivanovu evanđelju, grijeh nije moralna kategorija, niti nomistička. Grijeh u Ivanovu evanđelju znači ne prihvatiti objavu Isusa Krista, ne prihvatiti Isusa. Znači, grijeh koji bi ga mogao ili gore što bi ga moglo snaći nije neki grijeh koji bi on počinio, nego je nevjera koja bi ga lišila života. Nakon toga uzeti odlazi Židovima govoreći im da je Isus onaj koji ga je ozdravio. Ovdje uglavnom svi misle da se radi o izdaji, da je uzeti bio nezahvalan, te da je otišao praktički izdati Isusa židovskim vlastima. Međutim, glagol grčki anangelo znači navijestiti i u svim slučajevima u kojima je upotrebljen u Ivanovu evanđelju, upotrebljen je u apsolutno pozitivnom smislu. Samarijanka govori o Mesiji koji će navijestiti svu istinu, Isus govori o duhu istine koji će doći sve objaviti, Marija Magdalena nakon uskrsnuća odlazi učenicima navijestiti da je Isus uskrsnuo. Zašto bismo onda u ovom slučaju mislili na nešto negativno? Osim toga, nakon što će Isus uskrsnuti Lazara, neki od Židova odlaze Židovima u Jeruzalem govoreći da je Isus to učinio. Oni praktički idu izdati Isusa, ali tu nemamo glagol anangelo, nego glagol činiti. Imamo rastavni veznik ali. S druge strane, sadržaj njegova navještaja ne odnosi se na kršenje subote. Uzeti ne ide reći Isus je onaj koji je prekršio subotu, nego sadržaj njegova navještaja je da ga je Isus ozdravio. Znači, riječ je o navještaju, o svjedočanstvu, a ne o izdaji. Možemo znači reći da uzeti započinje svoj put vjere. Za razliku od njega, Židovi započinju drugačiji put, put nevjere. Počinju proganjati Isusa želeći ga ubiti iz dva razloga. Prvi, što je prekršio subotni počinak, i drugi, što je samoga sebe smatrao Bogom. Dvije stvari zbog kojih je trebao biti osuđen smrću prema zakonu. Koji paradoks. Taj dan se slavio dar zakona koji je bio dan čovjeku za život, a u ime tog istog zakona Židovi, znači vlasti religiozne, žele Isusa ubiti. Na raskrižju ovih dvaju putova između vjere i nevjere čovjek je pozvan donijeti osobnu odluku te izabrati put kojim želi krenuti, pitajući se koja je pragmatička funkcija ovog izvještaja. Pod pragmatička funkcija mislim na reakciju ili radnju koju čitatelj ili slušatelj treba učiniti nakon što pročita ovaj tekst. Bibliju ne možemo i ne smijemo svesti samo na informativni sadržaj, nego je Biblija prije svega ona koja nas formira kao osobe, kao čovjeka, a ne samo ona koja nas informira tko je Bog i tko je čovjek. Da bismo razumjeli koja je pragmatička funkcija, moramo vidjeti povijesni kontekst u kojemu je tekst nastao.
prva kršćanska zajednica Ivanova, živjela je jednu dramatičnu situaciju obilježeno dvostrukim sukobom, izvanskim sa židovskim narodom, koji Isusa nije priznavao Mesijom i koji je zbog toga kršćane židovskog podrijetla izbacivao iz sinagoga. Ali proživljavala je i onaj duboki nutarnji sukob, jer su i sami kršćani unutar zajednice dovodili u pitanje Isusovo čovještvo. U tom jednom dramatičnom sukobu koji je proživljavala zajednica, evanđelist Ivan svojim evanđeljem želi potaknuti vjernike, čitatelje, slušatelje da izabiru put vjere. I to je primarni cilj cjelokupnog evanđelja. O kakvoj je vjeri riječ? Prije svega, prema Ivanovu evanđelju, vjera je odnos. Zanimljivo, u Ivanovu evanđelju nećete naći imenicu pistis, vjera, koju ćete samo kod Pavla naći 142 puta. Kod Ivana nalazimo samo glagol vjerovati, koji prema etimologiji znači prepustiti se, povjeriti osobnu egzistenciju drugoj osobi koja zaslužuje moje povjerenje. Ustani, uzmi svoju postelju i hodi, poziv je koji Isus upućuje ne samo uzetomu, nego i svakomu čovjeku koji je danas paraliziran vlastitim strahovima, bolestima, nesigurnostima, odbačenostima, nedostatkom povjerenja u samoga sebe, u druge, u Boga. Jednom riječju, razornim egzistencijalnim problemima i nedaćama zbog kojih je izgubio smisao i cilj života. Druga značajka vjere jest da je vjera ona koja daje život. Ne život u nekoj dalekoj budućnosti ili bližoj ili s onu stranu nakon smrti, nego već sada i ovdje. Treća značajka da je vjera koja se rađa u osobnom susretu s Isusom i koja raste u slušanju njegove riječi ne može ostati zatvorena u samoj sebi, niti se povući pred patnjom i strahom. Vjera je ona koja treba biti svjedočena. Prema Ivanovu evanđelju, vjera je najviši znak osobnog sjedinjenja s Kristom. I četvrta, meni osobno najdraža značajka vjere prema Ivanovu evanđelju jest antropološka dimenzija vjere. Kad su Židovi pitali Isusa i napali zašto to čini subotom, Isus im odgovara: Otac moj sve do sada radi, pa i ja radim. Između opsluživanja zakona i čovjeka, Isus izabire čovjeka. U središtu svojega djelovanja stavlja čovjeka i njegovo spasenje. Između krutog i sterilnog obdržavanja zakona i čovjekova života, Isus izabire ovo drugo, pozivajući Židove, zajedno s njima i svakog čovjeka, ne na kršenje zakona, nego na promjenu lažne slike o Bogu, te na ispravljanje krive interpretacije zakona koja im je dana ne za smrt, nego za život. Riječ je o antropološkoj dimenziji vjere koja obuhvaća čovjekovu slobodu i odgovornost. Jer vjerovati u Boga ne znači drugo nego u potpunoj slobodi ispuniti njegovu volju te biti odgovoran u odnosu prema svakom ljudskom biću. Onaj koji vjeruje u Isusa, onaj je koji se poput njega i oca ne zatvara u praktički formalizam ili kruti moralizam koji osuđuje i ubija, nego onaj čiji se osoban odnos s Isusom pretvara u djelotvornu zauzetost za dobro i spasenje svakog čovjeka. Antropološka dimenzija vjere najviši je znak prave i istinske slike Boga objavljene u Isusu Kristu, koje smo pozvani utjeloviti u svakodnevnom životu. Ne lice Boga koji čovjeka dehumanizira, osuđuje i uništava, nego Boga koji ljubi, oslobađa i oživljuje. Ovdje ću citirati francuskog teologa Jean-Marie Plo, koji u knjizi pod naslovom Bog nije ono što vjeruješ, o lažnim interpretacijama Boga govori sljedeće. Ono što nam omogućava reći da je prikazivanje Boga ispravno jest da ono služi čovjekovu životu i njegovoj humanosti. To je prvo pravilo kojega se trebamo pridržavati. Svako predstavljanje Boga koje ide protiv čovjeka, protiv njegova života, protiv njegove humanosti, koje ga umanjuje ili uništava, lažno je prikazivanje Boga. Ili što je isto,
Svaki način življenja vjere koji vodi k prijeziru čovjeka, svođenju na predmet ili ubojstvo, u njegovu tijelu ili u njegovu razumu, upućuje na lažnoga Boga. Bolje biti ateist i služiti čovjekovu ljudsku dimenziju nego biti vjernik opsjednut prikazivanjem Boga koji deformira pogled na čovjeka i sije smrt. Bog dostojan čovjeka, Bog za čovjeka, ne može biti drugo negoli Bog koji pomaže čovjeku da postane više čovjek i koji ga oslobađa od onoga što ga unutar i izvan njega onečovječuje. Dan fakulteta koji danas slavimo i godina milosrđa u kojoj se nalazimo, prigoda su da se malo zaustavimo i u susretu sa samima sobom i u istini pred sobom i Bogom, iskreno zapitamo kakvu sliku Boga kao vjernici i teolozi, sadašnji i budući, navještamo i svjedočimo unutar naših zajednica, akademskih, obiteljskih, župnih, ali i izvan. No još više rekla bih da je prigoda da si posvjestimo da nam je Bog u naše ruke povjerio veliku i odgovornu zadaću izgradnje svijeta i čovjeka. Pa kao teolozi, kao vjernici, kao ljudi, pomognimo čovjeku današnjeg vremena koji se nalazi na raskrižju vjere i nevjere izabrati put vjere i put života. Hvala na pozornosti. Oh, my God.
Poštovani visoki uzvanici, sada će uslijediti akademski čin promocije. 12 diplomiranih teologa sveučilišnog dodiplomskog filozofsko-teološkog studija, 5 magistara teologije sveučilišnog integriranog preddiplomskog i diplomskog filozofsko-teološkog studija, 1 sveučilišnog specijalista poslijediplomskog specijalističkog studija pastoralne teologije s usmjerenja pastorala kriznih situacija, te promocija 3 polaznice teološko-katehetskog programa cjeloživotnog učenja za odgajateljice u predškolskim ustanovama. Pozivam dekana i prodekane da pristupe činu dodjeljivanja diploma nakon što studenti podnesu svoju molbu i izraze svečano obećanje. Gospodine dekane, gospodo profesori, pošto smo završili sve propisane nauke i položili sve propisane ispite, te zadovoljili svim odredbama statuta Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu i statuta sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku za postizanje odgovarajućih akademskih stupnjeva, molim vas u ime svojih kolegica i kolega da nam podijelite diplomu diplomiranog teologa, magistra teologije, sveučilišnog specijalista Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Gospodo kandidati, budući da ste završili sve što statut Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu u sastavu sveučilišta Josipa Jura Strossmayera u Osijeku određuje za podjelu diploma odgovarajućih akademskih stupnjeva ovoga fakulteta, priznaje vam se stručni naziv diplomiranog teologa, magistra teologije, sveučilišnog specijalista ovoga fakulteta. No prije završenja samoga čina podjele diploma, pozivam vas da ovom fakultetu svečano izrazite svoja obećanja. Prvo, da ćete usmjeriti sve svoje snage u radu za dobro svojega naroda i procvat svoje domovine, za produbljenije proživljavanje kršćanske vjere u narodu i za dobrobit Katoličke crkve. Drugo, da ćete uvijek poštivati ovaj fakultet i ostati vjerni načelima koje ovaj fakultet promiče. Treće, da ćete uložiti sve svoje sile kako biste znanje koje ste stekli na ovome fakultetu dalje razvijali te tako mogli,
što više pridonijeti napretku, boljem i ljepšem životu svih ljudi, naročito napretku duha i etičnosti. Naposljetku, da ćete biti savjesni i dobri odgajatelji, čuvari duhovnih i kulturnih vrednota i promicatelji znanstveno-teološkog rada. Primam u ime Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu vaša obećanja. Katolički bogoslovni fakultet u Đakovu u sastavu sveučilišta Josipa Jura Strossmayera u Osijeku priznaje vam u ime Svete Stolice akademski stupanj diplomiranog teologa, magistra teologije sveučilišnog specijalista i sva prava koja vam po kanonskim građanskim propisima pripadaju, te vam podjeljujem postignuti akademski stupanj. Proglašavam vas takvima i dajem vam sva prava koja su s tim povezana. Diplomirani teolog Mihajla Amidžić. Nažalost, danas nama nije mogao biti diplomirani teolog Vinko Cvijin, pa pozivam diplomiranog teologa Zlatka Hnatešin. Diplomirani teolog Anela Kelić. Isto tako, nažalost, nama danas nije mogla biti diplomirani teolog Karmen Marijanović, pa pozivam diplomiranog teologa Dinu Pašalić. Diplomirani teolog Nataša Pavičić, rođena Kraljević. Diplomirani teolog Marko Rajić. Diplomirani teolog Ivac Majić. Diplomirani teolog Vjekoslav Šačević. Diplomirani teolog Goran Tadić. S nama također nije mogao biti danas diplomirani teolog Antonio Tokić. Sada pozivamo one koji su završili sveučilišni integrirani preddiplomski i diplomski filozofsko-teološki studij, magistra Ana Marija Ćosić. Magistra Marijana Došen, rođena Blažević. Magistra Tamara Đurakić. Magistar teologije Ivan Šoltić. Magistar teologije Mario Žigman. Kao što je prodekanica rekla, imamo jednu specijalisticu koja je završila sveučilišni poslijediplomski studij, sveučilišni specijalist pastorala kriznih situacija. Silvija Dobos. Također podjeljujemo i potrebnice o završenom teološko-katehetskom cjeloživotnom učenju za odgajateljice i odgajatelje u preškolskim ustanovama. Tu je Marija Kovačević Šop.
Isti program je završila i Marija Uremović-Kolar. S nama nije mogla biti gospođa Katarina Zarinkijević, koja je završila isti program. Gospodine dekane, gospodo profesori, u ime svoje i u ime svojih kolegica i kolega, vama i svim profesorima Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu u sastavu sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku izričem najdublju zahvalnost. A sada svi zajedno uzmimo naše kape i recimo zajedno Deo gratias. Deo gratias. Katolički bogoslovni fakultet u Đakovu tradicionalno izriče zahvalnost svojemu nastavnom osoblju za rad i doprinos boljitku naše akademske zajednice. Tako i ove godine zahvalnice dodjeljujemo trojici naših nastavnika. Zahvalnicu za dugogodišnji rad dodjeljujemo magistru znanosti Josipu Bernatoviću. Josip Bernatović gimnaziju je završio u Zagrebu i Đakovu, a nakon toga 1974. godine filozofsko-teološki studij Visoke bogoslovne škole u Đakovu, danas Katoličkog bogoslovnog fakulteta, te je potom zaređen za svećenika. Na papijskom sveučilištu Salezijanom na Fakultetu odgojnih znanosti postigao je 1982. godine bakalaureat, a dvije godine kasnije i magisterij iz pedagogije. Poslije završenog magistarskog studija započinje njegova znanstvena i nastavna karijera, u sklopu koje djeluje kao profesor na Biskupijskoj gimnaziji Josipa Jurja Strossmayera, na Visokoj bogoslovnoj školi, te kasnije teologiji u Đakovu od 1995. do 2005. godine. I na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu, gdje je od akademske godine 2005-2006. do 2015-2016. djeluje kao vanjski suradnik. Predavao je različite psihološko-pedagoške predmete i kolegije, a jedno vrijeme i latinski jezik. Paralelno sa službom nastavnika na fakultetu od 1989. do 2011. godine djeluje kao rektor bogoslovnog sjemeništa u Đakovu, te tako na najbolji mogući način spaja teoriju humanističkih znanosti s praksom. Ovom simboličnom gestom Katolički bogoslovni fakultet u Đakovu, magistru Bernatoviću, želi zahvaliti za njegovu svesrdnu, dugogodišnju predanost u nesebičnom prenošenju vlastitoga znanja i iskustva na generacije naših studentica i studenata. Profesore Bernatoviću, hvala vam.
Zahvalnicu za dugogodišnji rad dodjeljujemo i magistru znanosti Boži Radošu. Bože Radoš je također završio sjemeničnu klasičnu gimnaziju u Zagrebu i Đakovu i to 1983. godine. Potom je započeo filozofsko-teološki studij u Đakovu gdje je diplomirao 1990. godine i te iste godine je zarađen za svećenika tadašnje Đakovačko-srijemske biskupije. 1991. godine započeo je postdiplomski studij duhovne teologije na Papinskom sveučilištu Gregorijana u Rimu gdje je i magistrirao 1994. godine. Od 1997. godine biva imenovan za službu duhovnika u Đakovačkoj bogosloviji koju obnaša sve do 2016. godine. Uz to u nadbiskupiji obnaša službu asistenta za permanentni duhovni odgoj mladih svećenika, koordinatora za duhovnu formaciju svećenika, a od 2016. godine imenovan je rektorom Papinskog hrvatskog zavoda Svetoga Jeronima u Rimu. Na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu Bože Radoš predavao je različite kolegije iz područja teologije duhovnosti i to kao vanjski suradnik od akademske godine 1999.-2000. do 2015.-2016. Stoga i profesoru Radošu od srca zahvaljujemo na njegovoj dugogodišnjoj službi na našemu fakultetu i uistinu velikom zalaganju za duhovni i teološki rast naših studentica i studenata. S obzirom da profesor Radoš zbog opravdanih razloga nije danas mogao biti ovdje s nama, njemu će nagrada biti naknadno uručena. I posljednju, ali jednako vrijednu zahvalnicu, i to za trajni doprinos djelovanju fakulteta, dodjeljujemo umirovljenom docentu doktoru znanosti Ivanu Zirdumu. Ivan Zirdum također je, kao i prethodnici, završio sjemeničnu klasičnu gimnaziju u Zagrebu i Đakovu, a teološki studij na tada Visokoj bogoslovnoj školi. Za svećenika je zaređen 1967. godine. Potom je 1970. godine poslan u Rim na studij koji ga uspješno dovršava 5 godina poslije i to doktoratom iz područja dogmatske teologije na Papinskom sveučilištu Gregorijana. Nakon završenoga studija djeluje kao profesor fundamentalne i dogmatske teologije na Visokoj bogoslovnoj školi, a od 1995. godine na teologiju u Đakovu te na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu do akademske godine 2006.-2007. Ivan Zirdum u svom znanstveno-nastavnom radu istaknuo se kao autor znanstvenih i stručnih radova te kao mentor mnogobrojnih diplomskih radnji. Osim toga možemo reći da je profesor Zirdum neumorni prevoditelj te izdavač knjiga. Naime, još kao župnik pokrenuo je izdavanje knjiga te kasnije izdavačke kuće pod naslovom U pravi trenutak, koja danas obiluje velikim brojem vrlo vrijednih naslova, a neke od najvažnijih naslova profesor donira kao nagrade našim studenticama i studentima u različitim prigodama i svečanostima koje kao fakultet organiziramo. Profesor Zirdum također je i dugogodišnji upravitelj Marijanskog svetišta u Dragotinu s kojim je naš fakultet na osobit način povezan i u kojemu svake godine hodočasti. Uz to napomenuli bismo da je profesor 2012. godine nagrađen i nagradom Ponos Hrvatske. No, Ivan Zirdum kao podupiratelj naše akademske zajednice nije samo ponos Hrvatske, on je na vrlo osobit način također i ponos Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, te mu zato dodjeljujemo ovu zahvalnicu. Profesor Zirdum, hvala vam. Iznimno mi je zadovoljstvo najaviti naš sljedeći čin dodjele nagrada za najbolji diplomski rad te za uspjeh u studiju. Na prijedlog Povjerenstva za nagrađivanje Fakultetsko vijeće odlučilo je dodijeliti nagradu za najbolji diplomski rad studentici Ana Mariji Ćosić za radnju naslovljenu Odnos međureligijskog dijaloga i navještaj crkve, teološko-religijske perspektive u svjetlu misli Nikole Bižace, koji je napisan pod mentorskim vodstvom docent doktora znanosti Davora Vukovića.
Povjerenstvo za nagrađivanje odlučilo je nagraditi sljedeće studente za najbolji uspjeh u studiju za proteklu akademsku godinu 2015-2016. S prve godine to je gospodin Bruno Diklić, čija je prosječna ocjena u prošloj godini studija bila 5.0. Godine imamo čak dva studenta koji su ostvarili zavidni prosjek od 5.0. To su Domagoj Brkić i Slađana Bradarić. Treće godine gospodin Leonel Radinski ostvario je prosjek 4,89. Četvrte godine već višestruko nagrađivani Ivan Kunčević s prosjekom 4,9. Te godine također već nagrađivano zastupan gospodin Željko Filajdić s uspješno ostvarenim prosjekom od 4,95. Prije nego što čujemo završnu glazbenu točku Gulaškog kvarteta Kadenca iz Zagreba, slobodni smo napomenuti sljedeće. Molimo sve diplomante i promovirane da iza glazbene točke ostanu na zajedničkom fotografiranju s vodstvom fakulteta i izaslanikom rektora. Evo, nažalost, veliki kancelar je morao otići na sahranu jer nam jedan župnik umro. Nakon toga sve ostale uzvanike, goste, diplomante, njihovu rodbinu i pratnju pozivamo da se u holu ispred ove dvorane kratko zadrže na aperitivu. Nakon što završi fotografiranje i pristignu i vodstvo fakulteta i gosti sa sveučilišta, svi ste pozvani na domjenak u sinodsku dvoranu preko puta ove dvorane. Svi naši studenti KBF-a koji su ovdje prema dogovoru svoj studentski ručak imaju u restoranu Croatia Turist. Hvala svima na dolasku.